Hvala lijepo gospodine predsjedniče sabora, gospodine predsjedniče vlade, gospođo ministrice, zbog rekordne turističke sezone porasla je potražnja za domaćom hranom, s druge strane klimatske promjene uzimaju svoj danak, s jedne strane mrazevi, tuče, pa potom suše, ekstremne vrućine smanjile su urod i prinose u Hrvatskoj. Ako tome dodamo i situaciju na globalnoj sceni koja itekako utječe na samo tržište, a tu prije svega mislim na poskupljenje cijene energenata, ali isto tako i na poskupljenje sirovina, posebice žitarica koje su rasle za 27% i stočne hrane čak za 31%. Naravno da sve to skupa utječe i na porast cijene hrane. Prema nekim podacima kojima ja raspolažem, promatrajući ovo razdoblje, taj porast je čak 3,4% veći u odnosu na promatrano razdoblje prošle godine. Obzirom da hrana čini značajan dio, visok dio potrošačke košarice, građani naravno izazivaju, kod građana se izaziva zabrinutost zbog mogućih najava poskupljenja cijene hrane. Mene zanima što u stvari Vlada Republike Hrvatske poduzima po tom pitanju kako bi s jedne strane stabilizirala cijene hrane, povećala otkup domaćih proizvoda, smanjila uvoz, ali isto tako i pomogla hrvatskim poljoprivrednim proizvođačima da što lakše izađu na kraj sa svim ovim izazovima koji su pred njima. Izvolite odgovor. Poštovana gospođo Petir, zastupnice, zahvaljujem vam na pitanje. Da, inflacija koja se događa diljem svijeta vjerojatno ima svoj prvi uzlet ovakve naravi u ovoj visini u posljednjih desetak godina i ona nije, tako kažu svi makroekonomisti, s obzirom na događanje u svijetu bila neočekivana. Prvenstveno kao monetarni fenomen, s obzirom na enormnu fiskalnu ekspanziju koja je bila neophodna kao radikalan i brz odgovor u svijetu, Europskoj uniji i Hrvatskoj da se osigura zaposlenost, inflacija nije bila neočekivana i kretanje cijena u Hrvatskoj je također u onim okvirima koje se događa u okvirima u Europskoj uniji. Međutim, cijene hrane doista utječu na život prosječnog Hrvata značajnije možda nego neka druga kretanja, s obzirom na, kao što ste i sami rekli, na udio u potrošačkoj košarici koji je negdje 26-27% i valja reći on je niži nego što je bio prije 4-5 godina, što svjedoči i o pozitivnim utjecaju mjera ove vlade na život i standard hrvatskih građana kojima je plaća u proteklih nekoliko godina narasla za nešto više od 1120 kuna, što predstavlja gotovo i 20%, i to su najbolji odgovori hrvatske vlade. Međutim, u okviru takvog kretanja cijena potrebno je istaknuti položaj stočarstva, prije svega, s obzirom da su hrvatski stočari izloženi vrlo visokom rastu cijena stočne hrane. Kao što ste rekli, inflacija je uzrokovana prije svega vanjskim kretanjima, no one se prenose na naše malo i otvoreno gospodarstvo. Ministarstvo poljoprivrede i Vlada Republike Hrvatske su u proteklih više od godinu dana značajno pomogli hrvatskim poljoprivrednicima, najprije onim najizdašnijim mjerama koje su trebale osigurati zaposlenost i likvidnost na razini vlade, a onda i posebnim mjerama u okviru Ministarstva poljoprivrede koje je interveniralo 20-tak puta. Dijelom su takve intervencije bile iz državnog proračuna, dijelom nakon uspješnih pregovora s Europskom komisijom. Od toga se pola reakcija odnosilo na hrvatski sektor stočarstva. U ovom trenutku mi smo osigurali, odnosno ispregovarali nakon 5 krugova sa Europskom komisijom promjene u mjeri 14 dobrobit životinja
koje bi trebale rezultirati značajno pravednijom naknadom našim stočarima za nadstandarde koje osiguravaju u skrbi. Isto tako uspjeli smo uvesti novu mjeru koja se odnosi na apliciranje stajskog gnojiva koja neće služiti isključivo stočarima, ali će služiti najviše stočarima. Također, u skladu s mogućnostima iz državnog proračuna formiramo i posebne programe pomoći, pa je tako prvi nakon sastanka s predsjednikom vlade koji je namijenjen hrvatskom sektoru mljekarstva već u elektronsko savjetovanje. Ono što mogu potvrditi da su svi pogođeni s obzirom na kretanje cijena, posebno svinjogojstvo, mljekarstvo, ali nije ograničeno samo na ove sektore. Što se tiče kretanja uvoza, izvoza, vanjsko-trgovinske bilance, ranjivosti o kojoj smo svi mnogo čuli i koja je istinita u posljednjih nekoliko godina. Evo, prema posljednjim podacima Državnog zavoda za statistiku, nastavio se rast izvoza u hrvatskih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda po stopi koja je brža nego što je rast uvoza, tako da i to ide u dobro. Izvolite očitovanje. Hvala vam lijepo, ministrice, na odgovoru i na svim ovim mjerama koje su poduzete i koje se planiraju poduzeti kako bi se pomoglo sektoru poljoprivrede, ali i stabiliziranju cijena zbog, naravno, zaštite interesa naših građana i potrošača. Moram reći da su, naravno, velika očekivanja od sastanka kojeg ste održali zajedno sa premijerom i sa cijelim stočarskim sektorom, koji doista jest u velikim potrebama. Ovdje bih željela možda adresirati i neke prijedloge za budućnost, jer čini mi se da je jako važno strateški promišljati, a i sami ste rekli da je inflacija nije bila neočekivana. Zato bih pozvala na tješniju suradnju i drugih resora sa Ministarstvom poljoprivrede, posebice robnih rezervi koje bi trebale planirati otkup domaćih poljoprivrednih proizvoda, tu mislim prije svega žitarica, da nam se ne dogodi da mi prodamo, odnosno izvezemo naše žitarice negdje vani, a onda ih moramo uvoziti po 30% većim cijenama. Doista, sektor je pun izazova i teško je poljoprivrednicima uvijek bilo koliko god se napora u tom smislu ulagalo. Jedna velika boljka koja ih muči, a to znate jer smo o tom komunicirali, je pitanje ogromne štete koju divljač čini na usjevima i nasadima. Odbor za poljoprivredu je adresirao taj problem prema vama i prema Hrvatskom lovačkom savezu. Prema onom što nam poljoprivrednici signaliziraju, to doista je goruće pitanje koje je njima veliko kao kuća i tu vas molimo za suradnju da zajednički taj problem svedemo na minimum. Hvala vam lijepo.